Lepoglavski su gradski vijećnici većinom glasova prihvatili izvješće o polugodišnjem izvršenju proračuna grada. U tom razdoblju ostvareni su za 42,5% veći prihodi od planiranih, dok su rashodi u istom razdoblju ostvareni s 20% planiranih. Vijećnici su jednoglasno, bez rasprave i uz pohvale, prihvatili izvješće o radu Dječjeg vrtića Lepoglava, Gradske knjižnice Ivana Belostenca i Vatrogasne zajednice grada Lepoglave, te programi rada Savjeta mladih grada Lepoglave i Dječjeg vrtića Lepoglava. Jednoglasno je prihvaćen i prijedlog odluke o dodjeli javnih priznanja grada Lepoglave za 2019. godinu, kojim je potvrđen prijedlog Povjerenstva za dodjelu javnih priznanja da se ovogodišnja gradska javna priznanja dodijele tvrtki Izoing d.o.o., Udruzi umirovljenika Lepoglava, Dariji Vusić, Mirku Drušku te Nevenu Putaru za doprinos ugledu i promociji grada Lepoglave u zemlji i inozemstvu. Prihvaćen je prijedlog o cesiji tražbine radi osiguranja kojom se grad Lepoglava obavezuje da će u proračunu za 2020. godinu te u naredne 4 godine osigurati sredstva u visini od 420 tisuća kuna za otplatu kredita koji će podići dobrovoljno vatrogasno društvo Lepoglava za kupnju novog navalnog vozila. Na sjednici je prihvaćen program modernizacije i asfaltiranja nerazvrstanih cesta na području grada Lepoglave za 2019. godinu, te je potvrđena odluka o osnivanju i imenovanju članova povjerenstva za procjenu šteta od prirodnih nepogoda grada Lepoglave.